Stotinu koza u farmi Majan u Grudama daje dovoljno mlijeka, sira i surutke da bi umirovljeni branitelj Mario Prlić zajedno sa svojom suprugom i četvero djece zaradio pristojnu plaću. Od otpada napravio je ovu štalu s pomoć prijatelja. Nije dizao kredit, nego je krenuo skromno prije 5 godina. Prisjetio se Mario svojih početaka. Imao sam 3 koze za sebe prije i to sam držao jedno 2-3 godine i vidio sam stvarno da koze malo troše, a puno daju. I pošto je zdravo mlijeko, njihovo sir i sve ostalo, znači ja i moja gospođa smo se odlučili da pokrenemo malo veću količinu. Cijela obitelj je uključena u kozarstvo. Danas smo ga zatekli s njegovom kćerkom koja je studentica agronomije. Njegov radni dan počinje rano ujutro ili bolje rečeno u noći još u 3,5 sata. Cijeli dan radi, posla ima puno, ali poručuje kako se isplati. S obzirom da radi sa vlastitom radnom snagom, znači to je negdje oko 18 sati radni. Ali pošto volim novi posao raditi, inače volim životinje, tako da meni to ja uživam u tom. Koliko god ima kozjeg mlijeka, sve bi se prodalo. Stoga su kozari osnovali udrugu Alpina u kojoj su njih 5. 4 kozara iz Gruda i 1 iz Rakitna. Oni imaju oko 450 koza sanskih i alpskih. Dnevno proizvode oko 800 do 900 litara mlijeka. Od 11. pa sve do 3. mjeseca koze se ne muzu jer se one tada jare i doje svoje mlade, dok se ostali 7 mjeseci muzu. Koze u okviru udruge Alpina redovito se puštaju na ispašu, međutim u ovom razdoblju one su uglavnom u štali zato jer se jare. Upravo je na svijet stiglo ovo jare. Koze su pod veterinarskim nadzorom, cijepljene i označene. Kvaliteta mlijeka i sira zadovoljava sve standarde Europske unije. Mi imamo otkupljivača koji svoje proizvode izvozi na tržište Europske unije. Baviti se u današnje vrijeme stočarstvom, imati 6 krava, 15 magaradi, 70 koza i biti otac 6 djece. Neki bi rekli da je skoro pa nemoguće, a upravo je to život Ivice Tomasa, stočara iz Gruda koji živi od svoje farme Viraj Rafael. I potencijal je i nadamo se, evo ja i kolega i imamo još 2 tu blizu, znači da to još se proširi ne samo na nas, nego na ostale ljude, da možemo svojim primjerom pokazati ostalim ljudima da se od toga može živjeti. Znači nas je 10 u kući, mi od toga funkcioniramo. 1 litar mlijeka košta 3 marke na kućnu dostavu, sir prave po narudžbi, a prodaju i stajsko gnojivo. Osvojili su srebrenu plaketu za kozi i mladi sir. Koze su dosta izbirljive životinje, stoga jedu samo najkvalitetnije dijelove biljaka. Stoga je njihovo mlijeko jako zdravo i traženo. Sama proizvodnja kozijeg mlijeka puno je teža od proizvodnje kravljeg. Za 20 litara mlijeka pomuzete 1 kravu, a za 20 litara mlijeka morate pomuziti 10 koza i to je duplo teži posao. Znači, evo, imamo problem što je ministarstvo, federalno ministarstvo poljoprivrede izjednačilo, znači, poticaj za kozije i za kravlje mlijeko. I nadamo se da će se to ove godine isporaviti. Zapadna i istočna Hercegovina je bogom dano mjesto za kozarstvo, ističe Tomas. Sigurno ću reći na našoj zapadna Hercegovina, istočna Hercegovina 100.000 koza da bi moglo. I znači da ne bi nam se događali požari kao što nam se događaju i da bi imali jedan ekološki prepoznatljiv brend. To bi bilo u nas stvarno. Ali evo, Bogu hvala. To bilo mlijeka od 100.000 koza? 100.000 koza, pa dnevno je bar 200.000 litara. Znači, 200.000 litara mlijeka bi bilo. Zamislite da se u Hercegovini proizvodi 200.000 litara kozijeg mlijeka dnevno. I tako, dok mnogi odlaze iz BiH i dok sela propadaju, ove poduzetne obitelji svjedoče svojim primjerom kako ima života ovdje i to u kozarstvu. Potrebno je prepoznati potencijal i zasukati rukave.